Šibenik se sinoć ponovno zatresao. Slab potres s epicentrom kod Vrpolja zabilježen je nešto poslije 23 sata. Magnituda je iznosila 2,6 prema Richteru, a osjetio se na širem području Šibenika. A kako reagirati u slučaju potresa, ponovili su drniški školarci i predškolci. Održana je terenska vježba civilne zaštite. Snažno podrhtavanje tla uznemirilo je Drnišane. Čim je potres završio, počela je i evakuacija. Učenicima osnovne škole trebalo je samo 2 minute i 4 sekunde. Belgijski ovčar Drejko, četveronožni heroj HGSS-a, u potrazi za mogućim žrtvama u zgradi drniškoga vrtića, a u dvorištu medicinari već u prvoj trijaži. Sve je to bilo dio scenarija terenske vježbe civilne zaštite. Po broju sudionika, njih 800, jedne od najzahtjevnijih. Ova vježba je opasna u tom smislu što se radi ipak o maloj djeci ili srednjoškolcima i to je zahtjevno. A zadaću su odradili za odličan. Jer su za vrijeme manje od 3 minute svi već bili vani i to je dosta dobro s obzirom da znamo da su ovo elementarne nepogode u kojima i sekunde odlučuju. Znaju to djeca jer kako postupiti u slučaju nesreće uče od vrtićke dobi i u vježbama sudjeluju redovito. Svake 2 godine radimo terenske vježbe, da li po pitanju potresa ili neke druge nepogode. Sjećaju se Drnišani dobro i 1970. i razarajuće serije od čak 20 potresa koji su pogodili grad i okolicu. Epicentar bio na području Promine, dakle Lukara i toga kraja. Živjelo se u strahu na neki način tih godina. Koliko dana i više boravili smo vani i spavali pod šatorima. Današnjim generacijama pak u sjećanje su se urezali strašni prizori sa zagrebačkog područja i Banovine. Dodatan je to bio motiv svim uključenima da vježbu završe sigurno i brzo.